Pridružujem se onim kolegicama i kolegama koji su ovdje govorili cijelo vrijeme o tome kako nam treba rezolucija. Mislim da ovaj Europski parlament na ovoj temi je i ovoga puta pokazao da razmišlja zajedno i da smo svjesni opasnosti od nuklearnog naoružanja, ne samo zato što mislimo da neke zemlje možda bi mogli to iskoristiti protiv demokracije i protiv svega onoga za što se mi zalažemo, nego prije svega zato što bi čitav svijet došao u pitanje. Zato želim naglasiti da nam rezolucija treba, pogotovo kada sam čuo sve one principe o kojoj gospođa Mogherini govori, a to je razoružanje, smanjenje zaliha, efektivno smanjenje zaliha. Postignimo barem nešto, postignimo barem zabranu nuklearnih pokusa. Mislim da je to nešto što smo dužni ovoj planeti i barem na taj način završimo ovu revizorsku konferenciju.